živija je iz žarbe po, i cilj svit je njega zna. A nosija je pešti bili. Klapa Viru tren je oka oko sebe na glavnom zagrebačkom trgu okupila publiku. Dalmatinskom pjesmom predstavili su samo dijelić bogate ponude Vira u glavnom gradu. Zagrebčani vole dalmatinsku muziku, dalmatinska muzika je jako osjećajna, emotivna. Tako da, evo, drago mi da smo se svidjeli Zagrebčani. Malo dalje na Cvjetnom trgu malo drugačija atmosfera, opet dalmatinska glazba, ali u drugačijoj izvedbi. Ne diraj moju ljubav. Čari Vira i Dalmacije dočarao je i poznati Bepo Matešić s klapom Kantaduri. Iako je za Zadra priznaje Matešić Vir jako voli. Vir je jedno mjesto, ljeti je jako poznato, svi ljudi tamo uživaju, uvijek ima muzike, ima pjevanja, ima kupanja i tako da. Ko dolazi na Viru, taj dolazi punim plućima da uživa. No pjesma neće biti dovoljna za privlačenje turista, od čega ovo mjesto kao i većina dalmatinskih živi. Potrebno je daleko više, a sve to, kažu nam oni koji otok dobro poznaju, Vir ima. Organizacija otoka Vira je na vrhunskoj razini koja može stati uz bok top destinacijama u Dalmaciji. Možete naći vrhunski nightlife na Viru, vrhunsku zabavu, animacije, možete okusiti pravu Dalmaciju kroz gastronomiju, možete čuti pravu dalmatinsku pismu kroz klapu Vir i sve te evente koje organizira Vir turizam. Vir će biti i pravi odabir za one koji preferiraju staromodni turizam, sunčanje i kupanje, jer obiluje prekrasnim plažama. Plaže su na Viru prvo jako čiste, dosta plaža je okrunjeno plavom zastavom. Ima otprilike 12 km plaža koje se naslanjaju na naseljene dijelove otoka Vira. Otok Vir je samo 1/5 naseljen, tako da ta predodžba o otoku Viru ne stoji, da je gusto naseljen i da je sve neuredno nikako. Otok s dva lica stoji u katalogu koji je dijeljen Zagrepčanima, ali i turistima. Svatko će, uvjeravaju nas Virani, ondje pronaći nešto za sebe. Od bogatog noćnog života do netaknute prirode, starih pašnjaka i vinograda te maslinika. Za one željne rekreacije pak tu su drugi aduti poput akvaerobika, biciklističkih staza te nezaobilaznih vodenih sportova. Svi napori tvrtke Vir Turizam i općine koja je njen osnivač napokon su vidljivi u brojkama, što potvrđuje da ovo mjesto postaje sve prepoznatljivije na turističkoj karti Hrvatske. Registrirano je preko 140.000 različitih gostiju iz preko 70 zemalja svijeta, koji su ostvarili 1,5 milijuna noćenja i po tome smo mi na kraju godine bili 13. destinacija u državi, a u prvih 8 mjeseci smo bili 5. destinacija u državi, što je odjeknulo u krugovima turističke industrije jako, jer još uvijek Vir se ne percipira kao jedna ozbiljna turistička destinacija, jer nema ozbiljan turistički proizvod u smislu smještajnog kapaciteta. To su hoteli, turistička naselja, jedan moderan veliki kamp. Svoju prepoznatljivost tako je otok razvio na privatnom smještaju u kojem mogu uživati svi oni koji svoj odmor žele organizirati onako kako to njima najbolje odgovara. Upravo u tom smjeru Vir će i nastaviti razvijati sve svoje potencijale. Mislim da je dobar put da na tržištima gdje smo već poznati, gdje smo već prepoznati, da jednostavno nadograđujemo priču. Pa tako i evo, danas smo u Zagrebu, bez obzira što je u toj priči nekih 30% hrvatskih gostiju, a od tih hrvatskih gostiju preko 50% je iz Zagreba i zagrebačkog prstena, lijepo je da se pojavite tu i da vas ljudi zaustavljaju i kaže bravo, došli ste, evo, mi smo bili na Viru prošle godine, prije pet godina, bilo nam je krasno, doćemo ponovno. Domaći gosti uvjeravaju nas na ovom će otoku uvijek imati posebno mjesto. Uz dobru dozu i kombinaciju gastronomije, predivnih plaža, mjesta za zabavu, rekreaciju te dovoljno sunca, Vir bi u budućnosti svojim vjernim Zagrepčanima, ali i svim drugim gostima, trebao postati još zanimljiviji. Kad se tome doda i dobar dalmatinski glas i pjesma, dobitna je to turistička kombinacija. Rade, laga, moja rade.